Zašto vježbam? Pa vježbam zato što želim da se osjećam bolje, da izgledam bolje i zato što je to način života. Zašto vježbam? Pa vježbam zato što to jako volim, a kako se bavim triatlonom, trening je jednostavno moja svakodnevnica. Zašto vježbam? Vježbanje je dio moje svakodnevice i dio mog života. Vježbam cijeli život, vježbam zato što mi to daje balans, vježbam zato što mi to daje opuštenost, vježbam zato što se osjećam bolje. Zašto vježbam? Vježbanje oslobađa od stresa, daje višak energije, a uz to volim se osjećati zdravije i izgledati ljepše. Zašto vježbam? Čini me veselijom, sretnijom i pomaže mi u borbi protiv stresa. Zajedno prema zdravlju!